I mogu samo ponoviti, doktor je bio jako emotivan u svom govoru, u oproštaju, tako da nećemo ništa zavjeriti. Ovaj. Ne, nisam donio nikakvu definitivnu odluku. E, ima trenutno puno bitnih stvari, a to su ove utakmice Lige Ignacija gdje možemo otići na Final Four, zadnje dvije i svjetsko prvenstvo naravno. I onda ćemo vidjeti kako to ide i, i shodno tome ću donijeti odluku e, sa svojim najbližim ljudima, sa, sa izbornikom, sa, sa Savezom, sa, sa onima kojima mislimo da su mi bitni ljudi i da i donijeti pravu odluku tako da sad razmišljati tako daleko ne još nisam.